Povodom Međunarodnog dana žena u novinarskom domu predstavljen je pravilnik Pravnog fakulteta o zaštiti studenata i studentica od seksualnog uznemiravanja i drugih oblika rodne diskriminacije. To je ujedno etički kodeks ponašanja studenata i profesora, te je prvi ovakav pravilnik na sveučilištu koji bi trebao poslužiti kao primjer drugim sastavnicama. Na tekstu je radila radna skupina na čelu s profesoricom Zlatom Đurđević. Gledajte, ja mislim da zapravo predstavlja jednu prekretnicu procesuiranju i sankcioniranju seksualnog uznemiravanja. Vjerujem da će studenti zadobiti povjerenje u tijela koja će biti sada uspostavljena, da će slobodno moći prijavljivati takva djela, sudjelovati u postupku i očekivati pravičan rezultat. Prvi puta imamo jedan sveobuhvatni pravni okvir na našem fakultetu o načinu na koji se mi planiramo boriti protiv tog oblika diskriminacije i mi predviđamo postupke kojima se studenti mogu koristiti, načine na koji oni to mogu prijavljivati, njihovu zaštitu žrtava, jel, u postupku, zaštitu, ajmo reći, uvjetno svjedoka, sankcije po nastavnike ili druge članove osoblja koji, recimo, vrše ta zabranjena ponašanja i tako dalje. Čak i nije samo u odnosu na žene, nego u odnosu na homoseksualce ili različite ranjive skupine koje nisu, ajmo reći, nekakve, ne možemo se svrstati u nekakve konkretne rodove, spolove. Dakle, zaštita u svakom pogledu njihovog identiteta, da se svako može izražavati na način na koji želi.